Cijeni gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u prvo izdanje Sprinta u mjesecu srpnju. Poznata su prva dva četvrtfinalna para na evropskom nogometnom prvenstvu. Veliku pozornost budi susret između Španjolske i domaćina Njemačke, dok ništa manje neće biti zanimljivo u dvoboju Engleske i Švicarske. A nogometaši iz Rinskoga otputovali su Sveti Martin na Muri, gdje će odraditi dio priprema za novu sezonu. Prije odlaska u Hrvatsku, Mostarci su odigrali prijateljski susret protiv Vlazni na stadionu pod Bijelim Brijegom. Albanci su slavili rezultatom 1-0. Nakon utakmice Zrinski Vlaznija 0-1, s nama je trener Mario Maka Ivanković. Mario, danas pobjeda ekipe iz Albanije, sudeći prema prikazanom, zasluženo. Pa jeste sasvim zasluženo, pogotovo kad pogledamo prvi 20 minuta gdje su imali bolji agresivni ulazak u igru. Što se tiče prvog poluvremena, mislim da je zadnji drugi dio prvog poluvremena da smo dobro parirali i stvorili neke šanse, a drugo poluvrijeme isto tako lomilo se, čekali smo u nekom srednjem bloku jer je praktički imamo 6-7 treninga, dosta novih igrača, postava koja je prvi put igra, susret koji smo dogovorili prije mjesec dana, koji i nije normalno da bude u ovom praktički na početku drugog tjedna ovako jaka utakmica, ekipa koja za 10 dana igra svoje prvo pretkolo, ali evo izašli smo ljudima u susret, nama na kraju krajeva dobro došla utakmica, napunili su igrači 45 minuta, govorili smo prije najvažnije da se niko ne povrijedi, samo da odradimo jedan jači evo trening. Mislim da je sve prošlo kako treba. Što se tiče ovih stvari na utakmici, vidjeli smo čak i neke dobre stvari. To će doći s vremenom, ali sad je prvo u planu ta neka fizička sprema da se kompletiramo, da vidimo šta i kako i da radimo. Ima, mislim, i dosta utakmica i u Muri, i posle Mure, te sa željom. I nadam se da će sve ići kako treba i da ćemo mi do 25. da te nama najvažnije utakmice biti spremni i u igranji puno, puno nego što je danas izgleda. Prvi put smo na dijelu, u prvom dijelu vidjeli Posavca, u drugom Topića i Čambera. Kakav su dojam ostavili novi igrači iz Rinskog, odnosno neki su povratnici poput Čambera? Pa kaj, Čamber je s nama od početka, znači odradio je svih ovih 7-8 treninga, uključujući fitness, a to pa i poslije evo dva dana tu, tako da mislim prerano je nešto reći i ne i kroz treninge, a pogotovo na ovoj utakmici rano. Pustimo da prođe ovo i par dana, par ovih utakmica, pa ćemo znati nešto više oko toga. Ostaćemo uz nogomet. Naime, u ljetnom razdoblju u Hercegovini održavaju se nogometni kampovi renomiranih klubova. U Posušju, na pomoćnom terenu ekipe Smoklog Doca, održan je kamp najbolje evropske momčadi, Real Madrida. Na kampu je sudjelovalo 130 dječaka od 6 do 17 godina. S njima su radili treneri iz omladinske škole Kraljevskog kluba Viktor Lopez Pačeko i Guillermo Suarez de Miguel. Djeca su imala prigodu upoznati se s načinom rada ovog slavnog kluba i osjetiti kako se trenira na visokoj razini. Ne treba posebno isticati kako Real Madrid donosi svoju renomiranu nogometnu metodologiju za razvoj mladih igrača, nudeći mladim nogometašima priliku da uče od najboljih. Pa evo, došli smo preko nekih zajedničkih kontakta do Zlatka Marća i Tomislava iz Vinkovaca, da koji su zaduženi za ovu regiju da organiziraju kampove, pogotovo evo Real Madrid. Bog hvala, sve se odlo u kratkom roku i imali smo čast evo organizirati to čak i u našoj državi, evo ovdje u Posušju. Evo kako odziv prvo, kakav je bio odziv djece i kako su to roditelji prepoznali? Pa evo iskreno nismo uopće se strepili što se tiče broja odaziva jer je stvarno bilo pa iskreno preko 300-400 prijava vezano za ovaj kamp, ali jednostavno neki roditelji nisu htjeli, djeca nisu mogla, pošto je ljetna sezona i sve to, svaki ima neke svoje obaveze, more, pripreme i tako to. I kako to izgleda na terenu? Kako ste zadovoljni? Pa stvarno smo više nego zadovoljni. Prvo zato što vidi se profesionalizam, vidi se da su djeca zadovoljna, što je na kraju najbitnija, i sami roditelji, pošto nemamo nikakvih negativnih komentara što se toga tiče. Evo, znamo da iz ovih kampova svatko želi da završi nekad u Real Madridu, znamo kako roditelji to sve doživljavaju. Sigurno ima djece koja bi nekada mogla, kao evo Luka Modišo iza nas ovdje, završiti u Real Madridu. Pa sigurno da ima djece koja su kvalitetna, naravno nije samo to uvjet da se uspije ne za Real Madrid, nego općenito u nogometu, ali da ima kvalitete, sigurno da ima. Ima li još neki naznak da će se ovo održavati, biti nešto tradicionalno? Pa evo, iskreno, težit ćemo prema tome, mislim da ćemo uspjeti.
Bilo je super, evo ovaj cijeli tjedan će završiti ako bude sve po redu, odlično. Trening, bilo je dosta ozbiljnog rada i dosta zezancije, tako da kažem, ali sve u svemu više nego odlično. Evo, na što se stavlja ovaj posebno ovako ovaj značaj ovih treninga? Pa više kako sistemski funkcionira jedan veliki klub kao što je Real Madrid, kako funkcioniraju neke stvari u njihovoj akademiji, neki drilovi i vježbe i općenito neke pozitivne stvari koje nam nogomet donosi u životu. Kako su djeca to sve prihvatila? Odlično, nema stvarno. Djeca dolaze iz svih krajeva Hercegovine, je li tako? I iz krajeva Hercegovine imamo također ponešto dječaka iz Dalmacije. Znamo da ovim kapovima, ovi treneri koji dolaze jeli, iz tih klubova prepoznaju neke talente. Mislite li da će prepoznati ovdje nekoga ovdje na kampu u Posušju? Pa, malo još rano o tome pričati, ali naravno da ima dosta talentiranih igrača. Mislim, prije svega u svakoj kategoriji imamo te neke tri dobne grupe i stvarno u svakoj kategoriji imamo nekih malih talenata, ali mislim sve u svoje vrijeme. Mladi nogometaši bili su raspoređeni u skupine koje nose imena aktualnih zvijezda kraljevskog kluba poput Modrića, Bellinghama, Viniciusa, Rodriga, Militaa i Krosa. Svaka skupina pružila je priliku za vrhunske treninge, zabavu te sklapanje dugogodišnjih prijateljstava. Odlično radi se ovdje, vidi se znanje trenera i treneri nisu naši, imamo dva trenera koji treniraju djecu u Madridu i vidi se razlika, velika je razlika. Što je posebno ovako izdvojio, što se posebno dojmilo? Pa nekako uče nas kako se to radi u velikim klubovima i spremaju nas na to. Ako Bog da da i jedan od nas sa kampa ode nekad u Real Madrid, to bi bio veliki uspjeh. Da. Evo, je li ti to nekad san, za koga sad trenutačno nastupaš? Ja nastupam za Posušje, a naravno da mi je san nastupiti za Real Madrid, najveći klub na svijetu koji postoji. Svakom djetetu koji je ovdje je normalno da mu je san nastupiti za Real Madrid i za bilo koji veliki klub. Ko ti je uzor ovako iz Real Madrida? Moj uzor je Luka Modrić. I za tebe, jel? I rođeni smo na isti datum. U Posušju super se provodim. Poznao sam dosta prijatelja i eto tako. Jesu naporni treninzi? Pa treninzi su slični kao što mi imamo u Zrinskom, ali puno naprednije, ali ono malo naprednije. Evo, reci mi, u kojoj kategoriji igraš, evo, koja je te ovako san budućnosti? Trenutno ću sada preći pionira i san mi je da igram nekada za Real Madrid ili neki takav veliki klub. Imaš neki uzor, evo da mora biti iz Real Madrida ili u svijetu, ovako, nogomet. Moj uzor je Maldini. Pa evo, lijepo mi je, treniramo i tako. Kako su treneri, su zahtjevni treninzi? Jesu, treneri su dobri, dobro se prema nama ponašaju, imaju dobre treninge. Koliko su upoznao neki novi prijatelja? Pa upoznao sam novi par iz Mostara. Evo, za koga ti ovako inače navijaš, evo, šta ti je cilj u budućnosti? Pa cilj mi je otići u Real Madrid i navijam za Real Madrid. I koji ti je ovako igrač, najbolji uzor neki? Pa Luka Modrić. Uz treninge djeca su imala prigodu sudjelovati i na edukativnim predavanjima. Pored ove tehničke, taktičke, kondicijske pripreme, znamo za danas da je za sport vrlo važna i psihološka priprema. Ono što smo danas razgovarali s djecom su bili, dakle, različiti modeli unutar koji mogu prepoznati nekakve njihove ometajuće misli koje mogu djelovati na snižavanje njihove koncentracije. Kroz par nekih zadataka i igara koji su bili prilagođeni za njihovu razvojnu dob, s obzirom da su bila djeca od 5 do 17 godina, smo radili različite vježbe za prepoznavanje misli, za prepoznavanje osjećaja u situacijama, nekakvim osjećajima na terenu i vježbe za povećanje koncentracije i u konačnici neke vježbe za postavljanje realnih ciljeva u sportu. Da, evo, inače u svijetu sporta, u svijetu nogometa sve se više radi, jeli, sa psiholozima plus kako je pravilna prehrana, sigurno da to moraju djeca naučiti kako bi postali, jeli, vrhunski sportaši, nogometaši. Tako je, vrlo je važno da djeca to nauče, da nauče upravljati svojom koncentracijom, da pored svih ovih priprema koje smo spomenuli mogu dati svoj maksimum u psihološkoj domeni, jer evo danas imamo i
niz istraživanja koji nam pokazuju da nekad upravo ta karakteristika može razlikovati prosječnog od vrhunskog sportaša, a evo u ovom kampu nije možda naglasak samo i na vrhunskim sportašima, nego i na svem onome što sport nudi za razvoj djece i kroz nekakav timski rad, kroz prijateljstva, igru i zabavu. Mnogi su iskoristili ovu priliku i mogućnost ne samo iz Posušja, već iz okolice i šire, kako bi svoju djecu upisali na ovaj kamp. A djeci je to bilo neprocjenjivo iskustvo, veliki doživljaj i još veći poticaj za bavljenje nogometom. Rukometaši Hrvatske započeli su pripreme za olimpijske igre. Što mogu pod palicom novog izbornika Sigurdsona, upitali smo aktualne i nekadašnje reprezentativce. Jedan težak turnir, definitivno. Ono što mi sportaši uvijek govorimo da treba proći dobre pripreme. Mi smo u Prelogu, treći dan je danas. Treba ostati zdrav, imamo jako tešku grupu. Mislim na kraju krajeva i olimpijske igre, 12 vrhunskih reprezentacija. Najbitnije je proći u četvrtfinale, to je ono nekakav prvi cilj. A svi znamo da je ta utakmica onda utakmica turnira. Ukoliko dobiješ, imaš dvije utakmice za boricu za medalju. Ja se nadam da ćemo uspjeti. Imamo evo prvi put vremena i sa novim trenerom da malo više radimo, da on nas upozna, da mi njega upoznamo. Ja se nadam da će to na olimpijskim igrama dobro izgledati. Sad se desio novi zaokret, doveli smo novog izbornika, prvi put stranac i Slanđanin koji ima vjerojatno svoju viziju i glede svega toga, sastav dosta pomlađen uz par ovih nekih starijih igrača, bit će zanimljivo. Kao što primijetio sam, grupa nam je možda pinkicu lakša od grupe A, bit će zapravo ključna ta utakmica četvrtfinala, taj križ, ovisi u kojoj si poziciji, to ti je ključna utakmica. Ako pobjediš polufinalu, sve ima smisla, sve ispalo odlično, ako izgubiš, podbacio se. E sad, cijeli taj trenažni proces pripreme, vidjet ćemo kako će odraditi, u kojoj su formi igrača, kako će sve izgledati, kako će vratari braniti. Puno tu ima nekih faktora, ali eto, mi smo, kao što uvijek kažem, njihovi najveći navijači, podrška i nadamo se, evo, nakon 4 godine posta da ćemo opet uzeti neku medalju, jer to je hrvatski rukomet zavrijedio i mislim da to nam je svima potrebno. Za čitavu reklamu hrvatskog rukometa, za ponovo dizanje tog rukometa na noge, što bi rekli, i zaista bi lijepo bilo da se napravi dobar rezultat. Imamo kvalitetne igrače, jako kvalitetnog izbornika koji se dokazao u drugim reprezentacijama i klubovima. Ja sam uvijek optimista i uvijek dajem podršku najviše što mogu dečkima i ja se nadam i vjerujem da mogu do neke medalje, a bio bi najsretniji kad bi to bilo zlato. Cijeni gledatelji, vrijeme je da vas upoznam s našim večerašnjim gostom u studiju radiotelevizije Herceg Bosne. Pozdravljam trenera Hrvatskog vaterpolo kluba Jadran iz Neuma, Kristijana Njavru. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu, pozdrav svim vašim gledateljima i evo, nadam se da ćemo provesti jedno lijepo vrijeme. Jedno druženje, dakle. Da. Je li aktivno u klubu ovih dana? Evo, ljeto. Vrućine. Naravno, vrućine su ogromne, ljeto je počelo, škola je završila, što je najbitnije i meni i djeci. Krenuli smo jako aktivno, užurbano, jer imamo samo neka 2,5 mjeseca baš pravog aktivnog treniranja, bez ikakvih pauza. Treniramo jutri i navečer. Jutri su 2 kategorije, navečer su također isto 2 kategorije, plus naša seniorska ekipa koja nakon završenog posla dolazi i zajedno treniramo svi na plivalištu. Slobodno možemo reći da je pravi onaj šušur na svaku večer na plivalištu. Hrvatski vaterpolo klub Jadran iz Neuma. Malo povijest. Pa, vaterpolo klub Jadran iz Neuma je osnovan 1994. godine od strane jednog zaljubljenika u sport, u sve sportove, ali eto, vaterpolo je bio njegova prva ljubav, pokojni Ivica Bačić. Klub funkcionira, evo, ove godine slavimo i 30 godina, da, tako je, aktivnog igranja, treniranja. Evo, ovo je naša druga lokacija na kojoj se sad trenutno nalazimo nakon izmještanja s naše prvotnog plivališta. Aktivni smo član druge Hrvatske vaterpolo lige, te naravno igramo i prvenstva Bosne i Hercegovine, kupove Bosne i Hercegovine i razne turnire. Kroz ovih, evo, 30 godina izmijenilo se stvarno
svi svjetski i europski velikani u ovom sportu. Imali smo trenere koji su osvajali Lige prvaka, vaterpoliste koji su osvajali olimpijske medalje, do nekih sportaša koji se bavili vaterpolom, a danas su planetarno popularni. Ajde, super. Evo, možemo spomenuti neka imena, evo. Pa evo, od vaterpolista imamo tu gospodina Ladislava Botlika koji je osvojio sa Zagrebačkom mladosti Ligu prvaka u 90. godinama. Nakon njega imamo Maru Jokovića, Andru Bušlju, Pavu Markovića, Nikšu Dobuda, Alena Boškovića, tako da to je stvarno jedan veliki, veliki dugi niz vaterpolista. A imamo i evo članove hrvatske košarkaške reprezentacije, Bojana Bogdanovića koji je... Da, upravo sam to htio kasnije pitati. Tako je, ali evo imamo još jednu novu zvijezdu u nastajanju, isto je Bogdanović, Ivana Bogdanovića koji je upravo sad potpisao sa košarkaškim klubom SC Derbi iz Podgorice, trogodišnji ugovor, tako da i on je počeo trenirati vaterpolo u nas, nastavio košarku. I tako da stvarno za 30 godina možemo stvarno reći da su prošli stvarno veliki ljudi i sportaši kroz naš klub. Lijepo je to čuti. Spomenuli ste natjecanja, znači prvenstvo BiH, idemo se osvrnuti na to prvenstvo. Tako je, prvenstvo BiH, natječemo se u Bosni i Hercegovini, imamo sad trenutno tri kategorije koje se natječu aktivno plus seniorska kategorija. Od ove iduće godine napokon, nakon 10-12 godina se usuglasili svi klubovi i krećemo igrati Liga sistem. Do sad je zbog financija i svega toga bili na principu turnira, kupova, prvenstva. Ove godine znači, kreće pravo prvenstvo. Pravo prvenstvo koje će se odigravati u Sarajevu, Banja Luci i Trebinju zbog toga što ta tri grada imaju olimpijski zatvoreni bazen i ispunjavaju sve uvjete za održavanje. Uz to će se igrati još jedna mlađa kategorija. To je za početak zbog toga da se vidi koliko se može financijski ispratiti i organizacijski, jer igrati jednu ligu je jako velika i tehnička i financijska teret za jedan klub. Da. Broj klubova u prvenstvu i kvaliteta vaterpola? Pa broj klubova, znači imamo u Neumu, Trebinju po jedan klub, u Sarajevu postoje tri kluba i u Banja Luci postoje dva kluba. Da. Tako da možemo reći da vaterpolo raste, ali bez neke konstantnog natjecanja. Na to mislim upravo ovo prvenstva. Nećemo moći privući ni najbitnije broj djece, broj koji će se natjecati i trenirati, ali ni neke veće sponzore. Svi se većinom, možemo slobodno reći, 80% oslanjamo na natječaje sa federalnog nivoa, županijskog, općinskog, a za neke privatne sponzore koji mislim da su krucijalni, treba postojati to malo ozbiljnije, profesionalnije. Ozbiljnost vaterpola samo u Bosni i Hercegovini mislim da svake godine sve više i više raste. Imali smo sad priliku i vidjeti, evo, naš klub na jednom najveći vaterpolo turnira u Dubrovniku, Tomo turnament, gdje su nastupile 60 ekipe. Naš klub je bio na 25. mjestu. Iza nas su bile momčadi, za 25. mjesto smo pobjedili momčadi iz Mađarske, da. Što mislim da sam ta jedan nismo očekivali, ali evo, djeca su pokazala da uz neki kontinuiran rad stvarno se mogu postići odlični rezultati. A postoje li reprezentacija Bosne i Hercegovine u vaterpolu? Prošle godine je prvi put oformljena i prvi put je nastupala reprezentacija Bosne i Hercegovine na jednom europskom prvenstvu. Te godine je bilo u Podgorici do 15 godina. Uspjeh nije ostvaren, završeno je 25. od 25. ali sama organizacija, vidjeli smo koliko treba još raditi i u organizacijskom, financijskom i svim ostalim za nešto uspjeti. Krajem prošle godine je izabrano novo vodstvo. Postoji je li vaterpolo savez? Tako je, postoji izabrano novo vodstvo s predsjednikom Branimirom Butiganom i učinjena jedna stvar za koju se je vjerovalo da je nemoguće. Iako bilo je puno skeptika kada je krenula ta priča, bili smo domaćini kvalifikacijskog turnira u Trebinju do 19 godina, znači juniorske reprezentacije. Bila je domaćin, igrala je u skupini za odlazak na Europsko prvenstvo u Bugarsku u 9. mjesecu u skupini sa Velikom Britanijom, Češkom, Francuskom i Finskom. Ostvaren je fantastičan uspjeh, dvije pobjede su ostvarene. Da, bravo, bravo. U tom nekom, možemo nazvati finalu, je izgubljeno od Češke 7-5, Česi su otišli, mi smo završili treći, nismo otišli na Europsko prvenstvo, ali jedna ogromna stvar za nas pod vodstvom srpskog stručnjaka Stevana Nonkovića koji je stvarno sa samomcima odradio vrhunsku stvar i dao nam
ajmo reći, nadu da se može ići naprijed, da nije to neki bauk. Jer pobijediti Veliku Britaniju sa 5-6 golova razlike koje ulaže ozbiljne novce, znači to su momci koji su došli s avionom, potrošene su ogromne pare, samo da oni dođu. Da dođu. Tako da mislim da je to stvarno jedan veliki uspjeh. Evo spominjete tu mlađu do 17, 15 pa 19, tako, imali seniorska vaterpola reprezentacija. Seniorska vaterpola reprezentacija. Opet se ono vraćam financije. Bez nekih ozbiljnih financija, jer ovo što mi imamo u klubu seniore, što ima svaki drugi klub senior, to su vam ljudi koji rade svoj posao, dolaze na teren u svom slobodnom. Da, imaju glavni neki svoj. Za neku ozbiljniju igru tu će trebati velika financijska sredstva, ali mislim da imamo jednu pogodnost što puno ljudi koji se bave vaterpolom profesionalno imaju, vuku neke korijene iz Bosne i Hercegovine. Iz Hercegovine puno hrvatskih igrača vuče korijene iz Hercegovine, kao što u Republici Srpskoj i Srbije, Crne Gore čak, ali i mislim da je tu neka u budućnosti šansa i nada da nastupimo. Jer evo, ova Lena, naša krovna organizacija europska, čini sve da se manje reprezentacije uključe. Pa imamo i B prvenstvo, pa imamo i prvenstva podijeljena u dvije divizije. Tako da mislim da u neko skorije vrijeme sa nekim dobrim planom mislim da se može planirati i skupiti jedna seniorska reprezentacija koja je bila na nekom okej nivou. Da. Evo, spomenuli smo to prvenstvo u Bosni i Hercegovini. Rekli ste da se natječete u drugoj Hrvatskoj ligi. De malo o tome. Tako je. Druga Hrvatska liga, ona se sada podijelila na neku južnu skupinu, to je znači od Splita niže, i sjevernu skupinu, to znači gore Rijeka, Istra i ostalo. Mi smo se prošle godine natjecali u dvije mlađe kategorije, zbog toga što je seniorsko nije još zaživilo. Nadamo se da će ove godine se nešto pokrenuti. I naša djeca su stvarno učinila nešto što... Iskreno, želim, nadam se da pobjedimo, ali nekako uvijek trudim se biti realan, da sebe prvo ne razočaram. Osvojila su oba dva prvenstva u kategoriji U17, u kategoriji U15. U toj drugoj Hrvatskoj. Tako, u drugoj Hrvatskoj ligi, gdje se natječu klubovi koji se inače natječu u hrvatskim prvenstvima, kupovima. I, na primjer, jedan klub, Vela Luka, nije niko čuo za taj klub, ali za taj klub nastupaju igrači iz KPK Korčule, koja je premijer ligaški hrvatski klub, i igrači iz Splita koji dolaze tu na godišnje kod svojih obitelji, tako da su to stvarno jedne ozbiljne ekipe pomiješane. Ne. Tako da stvarno sam zadovoljan što smo isključivo sa domaćim momcima to uspjeli osvojiti, sa pobjedama i samo sa jednim porazom u dvije kategorije, prezadovoljan sam. A inače imate dobru suradnju s hrvatskim klubom? Odličnu suradnju, stvarno ne mogu, bio bi loš čovjek kad bi za nekog rekao nešto loše od vaterpolo kluba Jug Dubrovnik, koji je sama elita, sami vrh svjetskog vaterpola, brend jedan, gdje imamo stvarnu pomoć od njihovog voditelja, trenera seniorske ekipe Vjekoslava Kobeščaka, i koji vodi ujedno i sve mlađe uzraste, do KPK Korčula gdje idemo, održavamo kampove, Gale Makarska koji su nam tu uvijek na usluzi kad god nam treba neka sparing utakmica, nešto, do splitskih klubova, tako da stvarno oni su u okruženju, prihvatili su nas i znaju da uvijek na nas mogu računati što god treba. Mi kad idemo na neke turnire, vodimo njihovu djecu, oni povedu našu, tako da stvarno suradnja za dugog vijeka. Da, evo, vi ste domaćin turnira, to je 14. memorijal Ivica Bačića. Tako. Kako je to zamišljeno? Pa evo, ove godine, tako je, od 21. do 24.8. u Neumu će se održati 14. memorijalni vaterpolo turnir Ivica Bačić. Ove godine nam dolaze iz pet država natjecateljske momčadi, te od tih pet država, znači Slavija iz Praga i mađarska ekipa JBL, oni će održati svoje kampove. Tako da će Česi doći sa 70 momaka, a Mađari sa 40. Yes. Tako da mislim da doće nam Ukrajinci, Mađari, Hrvati, Česi i naravno dvije ekipe iz Bosne i Hercegovine, te imat ćemo 8 ekipa, 3 dana turnir, mislim da će biti jako zanimljivo. Mogli bi mi doći s našim kamerama? Pa evo, pozvani ste, ne treba vas više zvati, vi ste naši prijatelji, tako da... Još planova u sljedećem razdoblju, evo, rekli ste, obilježavate 30 godina kluba, biće tu jedan fini, lijepi, glazbeni dio neki. Tako je. Pa evo, počeli smo s planiranjem prošle godine, jer jednostavno ne može se ostavljati ništa za zadnje vrijeme. Prošle godine sam nazvao preko poznanika, prijatelja, gospodina Sunaru iz grupe Dalmatinu, koji nam izišao u susret.
oslobodio nam jedan termin 19.7. Evo, pozivam sve vaše gledatelje da dođe u Neum. Mislim da će biti jedan fantastičan koncert. Gdje će biti koncert? Na plaži hotela Stele. Biće Bina, biće prije toga i mali veteranski turnir gdje ćemo uskoro, evo, pozivam sve naše bivše članove, uskoro ćemo uputiti jedan javni poziv svima njima koji su nastupali u 30 godina da dođu, skupit ćemo neke 4 ekipe. Smanjit ćemo vrijeme svima, obećavam, nećemo igrati 4x8, nešto ćemo smanjiti i teren malo tako da bude zanimljivo, poslije toga jedno druženje. I evo, bit će neka i tu i fan zona gdje će se moći pomoći našem klubu kroz kupovinu nekih kupaći, majica ili tako nešto, da. Koliko god ko može. Tako da mislim da će biti stvarno ispunjeno jedno ljeto i obilježavanje tih 30 velikih godina. Hoće li, je li poziv dobio Bojan Bogdanović? Pa evo, uputili smo ga već preko nekih prijatelja, poznanika, pa vidit ćemo gdje će biti u tom trenutku. Da. Evo, malo o sebi, evo, skromni ste, jel, malo o sebi, dugo ste u vaterpolu, vjerovatno vi svojim poznanstvima sve ovo nekako povezujete. Pa, otprilike je tako, evo, ja sam nekih 2000, evo, već sa nekih 10-11 godina došao na prvi trening. Prvi trening mi je bio ujedno i zadnji to ljeto, pošto sam vidio da mi je jako teško, trebalo je plivati. Ali vratio sam se iduće godine i baš kroz tu neku zaluđenost, pozitivnu i zaljubljenost pokojnog Ivice Bačića sam ostao u tom je klubu. Evo, 2001. godine, 2002. mi je moja prva registracija, čuvam je kući kao neko nešto možda i najvrijednije što imam iz te sportskog dijela života. Prošao sam u klub, stvarno trenirali su me, kao što sam naveo malo prije, treneri svjetskog kalibra. Od njih sam upijao, već sa nekih 15-16 godina sam znao otprilike da želim ovo raditi, pa sam dolazio, iako sam tada već bio neki mlađi junior, dolazio sam na treninge mlađih. Gledao sam trenera šta radi, pa sam već sa nekih 17 sa trenerima počeo voditi mlađe kategorije. Oni su mi prepuštali da vodim to, tako da sam, evo, već nekih, slobodno mogu reći, 13-14 godina, znači od neke svoje 20. 19. 18. godine trener. I evo, prije dvije godine sam, evo, završio tu trenersku školu, dobio licencu, tako da sad, evo, to je stvarno moj poziv, ja su tome vidim. Svake godine, baš sam nedavno komentirao sa suprugom, taman naučim jednu generaciju sve ono otprilike što treba znati, dođe mi nova i onda opet ponovo. Ali vidite, kad djeca imaju želju trenirati, jednostavno sav neki taj umor i konstantno ponavljanje, ajmo ovo ponavljati, tamo mamo, jednostavno puni vas nekom pozitivnom energijom i jednostavno ide to uvijek naprijed. Inače, koliko imate djece, imali curica? Pa, trenutno u klubu imamo dvije curice, u školi plivanja imamo njih 10-12, dvije curice aktivno igraju sa, neće još moći dugo, nažalost, jer kako curice u nekom tom početničkom razvoju puberteta, kako ranije ulaze u pubertet, ranije se razvijaju, jače su, bolje su, ali kako vrijeme stiže, one se onda opredjeljuju za, pa mislim da ćemo ovu jednu stariju curicu prebaciti u školu plivanja da radi sa našom trenericom, jer mislim da je moj neki plan dugoročni da imamo tu školu plivanja zbog toga što ne toliko i zbog vaterpola, koliko želim kad dođem na plažu vidjeti koje mogu poznati dijete koje iz Neuma koje pravilno pliva u odnosu na turista. To mi uvijek bilo ono lijepo vidjeti kad vidiš da neko pravilno pliva. Da. Pogotovo kad znaš da je iz tvog mjesta. Tako da to kroz neki budući razvoj, evo, već mjesec dana radimo sa tom školom plivanja. Svake godine krećemo te vrtićane, predškolce, osnovnoškolce, prvi i drugi razred. Tako da stvarno idemo naprijed. Evo, bližimo se kraju razgovora, sigurno ste iskoristili priliku zahvaliti se nekim ljudima koji vam pomažu u radu i da pozovete, evo, djecu iz Neuma, iz okolice, da vam se priključe, jer su uvijek otvorene vrata za sve. Tako je, naravno. Pa evo, želio bih se zahvaliti prvo našem predsjedniku, gospodinu Ivanu Lakiću, koji stvarno, iako nikad se nije bavio vaterpolo, kako on to često naglašava, je uvijek tu za nas, pomaže nam koliko god i više od njegovih nekih mogućnosti kroz svoja poznanstva, zbog toga što, evo, čovjek je stvarno godinama u tom turizmu, poznaje mali milijun ljudi, kako znamo reći, do načelnika općine Dragana Jurkovića, koji je svojim dolaskom prije neke, evo, sad će biti 4 godine, je stvarno ustanovio dobre temelje da mi, što se tiče nekih tih financija, znamo naš okvir koji dobijamo svake godine i u tom okviru onda možemo i planirati i raditi. Ne moramo se bojati hoće li nam uplatiti, hoćemo li biti kome dužni. Gospodinu Tomislavu Lovriću i ostalim i svim ostalim koji, evo, da nekog sad ne zaboravimo. To je jednostavno predsjednik, podpredsjednik kluba, načelnik općine, jednostavno da ne bi koga zaboravio, da se ne bi ko naljutio. Želim se svima, eto, zahvaliti koji pomaže.
evo, da će nam se priključiti ovom veteranskom turniru, jer 90% ljudi iz Neuma je nekad plivalo u tom klubu, tako da, da i pozivam na 19.7. da dođu. I evo, pozivam sve ostale da dođu, počnu trenirati. Evo, mi putujemo svukuda, evo, bili smo sad u Dubrovniku, u Trebinju na turnirima, putujemo 11. mjesecu u Češku na jedan veliki međunarodni turnir Josef Neumann Memorial, gdje ćemo biti 5 dana u glavnom gradu Češke, tako da evo, poziv svima. Da, i poznanstva, poznaješ ova mjesta, gradove, tako države. Tako je, to je najbitnije u tome svemu na kraju kraja. Evo, Kristijane, zahvaljujem se, lijepo je bilo razgovarati. Želim evo, da prođe ova sezona u najboljem redu i taj turnir kojim ste domaćini i obilježavanje 30 godina vašeg kluba. Hvala vam na pozivu. Pozivam vas još jednom 21. do 24. dođite kod u nas kod Neum na koncert ko može i hvala vam na pozivu. Hvala još jednom. Hvala. A mi idemo dalje sa emisijom. Na nedavno održanom Evropskom klubskom tekvando prvenstvu za juniore BH klubovi su osvojili 2 medalje, a jedna od njih otišla je u Livno u tekvando klub Magone. Livanjski tekvando klub Magone je od svog osnutka jedan od najboljih tekvando klubova u Bosni i Hercegovini. Godinama su svoju kvalitetu dokazivali na brojnim turnirima u BiH i Hrvatskoj, a zadnjih godina svoj neosporni talent i veliku klasu dokazuju na najvećim europskim natjecanjima. Na nedavno održanom Europskom klubskom prvenstvu brončnu medalju za klub i za sebe osvojio je Nino Šeremet, a dobar nastup je ostvarila i članica kluba Marija Orlović. Dosta klubova iz Bosne i Hercegovine nastupalo na ovome prvenstvu. Od svih koji su nastupali u juniorskoj konkurenciji, samo je dvoje se uspjelo izboriti za medalju. Tih dvoje je jedna stigla u Livno, znači to je brončana medalja našeg Nina Šeremeta u konkurenciji juniora do 78 kg. Zajedno s tim nastupala je naša Marija Orlović, koja je nažalost izgubila u borbi za medalju u konkurenciji juniorki do 63 kg. Tako da, što se nas tiče, mi smo zadovoljni rezultatom i donijeli smo još jednu europsku medalju na trag u Livno u odnosno u naš klub, tekvando klub Magone Livno. Nino Šeremet je, podsjetimo, europski kadetski prvak u tekvandovu, pa je novom euro medaljom samo nastavio svoj uspon ka seniorskom tekvandovu. Iako nije zlatna medalja, prezadovoljen je svojim nastupom. Zadovoljan sam sa broncom. Mislim, moglo je to bolje, naravno. Ta polufinalna borba je bila ublizu, tu je sreća, on je bio malo bolji, ali za nijansu bolji. Bili smo stvarno ublizu, ali sve samo dobro. S druge strane, Marija Orlović je ostala jednu borbu kratka do medalje. Mogu reći da nisam zadovoljna, zato što znam da mogu više i falilo mi je to nešto, pad koncentracije, sve to trener zna i falilo mi je baš samo to nešto da bi došla do pobjede i žao mi je jer eto ta predstavnica Hrvatske na kraju došla do finale i uzela prvo mjesto. Ja ću se truditi da možda na sljedećem natjecanju čak i osvojim medalju. U klubu su zadovoljni nastupom Nina i Marije na Europskom klubskom tekvando prvenstvu. Nino je prve dvije borbe pobjedio, treću borbu za finale, je prvu rundu pobjedio, naredne dvije je izgubio, jako blizu je bio tog rezultata da uđe u finalnu borbu. Marija je prvu borbu pobjedila, drugu borbu kao i Nino gubi 2-1, odnosno prvu rundu je pobjedila, naredne dvije izgubila. Jako blizu su bili još boljeg rezultata. Ponavljam, nismo nezadovoljni, ali uvijek možemo biti bolje, pogotovo u tim trenucima kad vidite da ste bili još bliže većem odličju nego prije. Tako da, evo, zadovoljni smo. Europsko klubsko tekvando prvenstvo je, iako važno, ipak samo uvod za ono što mladi livenski borca očekuje za nešto malo manje od 3 mjeseca, svjetsko juniorsko prvenstvo u Koreji. 1.10. počinje prvenstvo, oni idu već 10 dana ranije na pripreme u Koreju prilagodbu. Ovo ljeto ih očekuje jedno dugo i iscrpno. Mi ćemo dati sve od sebe, potruditi se da donesemo u Bosnu i Hercegovinu i grad Livno i našu županiju. Nadamo se i svjetsko odličje. Europska smo donosili. Nedostaje nam ta svjetska. Evo nam još jedna prilika. Ne obećavamo ništa osim toga da ćemo dati sve od sebe da se što bolje pripremimo i nadamo se vratimo na tronu. Teške priprema i težak put do medalje očekuju i Nina i Mariju. Pripreme će definitivno biti naporne, moraju, trenirat ćemo 3 puta dnevno, bit će teško, ali eto, nadamo se najboljem rezultatu i ta medalja. Teško je reći što očekujem, mogu ja reći da očekujem medalju, mislim, to svi očekuju. No do toga je teško doći, ja ću se truditi, daću sve od sebe zato što ovo mi je i zadnje juniorsko natjecanje, potrudit ću se da osvojim tu medalju jer ono,
meni će biti drago, svima će biti drago i eto. A kako bi u godinama koje dolaze uspjesi i dalje dolazili, osim predanog i vrijednog rada, bitna je i sportska infrastruktura koja u tekvandou nije uvijek bila najbolja. U Livnu se ove godine gradi veliki tekvando centar, jedan od tri takve vrste u BiH. Mi smo do sada uvijek trenirali po školskim dvoranama, po iznajmljenim prostorima u kojima ima stupova, u kojima ima stakla, gdje se treniraju tu bosa i ljeti i zimi. Tako da ovaj centar je jedan priznanje Tekvando saveza Bosne i Hercegovine da su ukazali nama povjerenje da ga tu u Livnu napravimo. Svi ovi rezultati koje smo ostvarili također su doprinijeli da imamo opravdan razlog zašto će biti tu. Konstrukcija je postavljena, danas evo, stepenice se rade, ide nekom dinamikom dobrom za sada i nadamo se uskoro otvorenju samog centra i da ćemo svi zajedno prerezati vrpcu, ali sada otvoriti vrat. Za kraj nam ostaje poželjeti Mariji i Ninu sreću i povratak kući sa medaljom sa nadolazećeg svjetskog juniorskog tekvando prvenstva. I to bi bilo sve za večeras. Novo izdanje Sprinta na programu je točno za tjedan dana. Lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri uz program Radio Televizije Herceg Bosne.